sastanku smo raspravljali o visokim cijenama sirovina. Nažalost, cijene žitarica i ostalih inputa stalno rastu. Sada se dogodio stampedo i cijene su otišle u nebo ovu godinu, a krajnji proizvod, cijene u peradarskom sektoru, cijene mesa, cijene jaja, cijene ostalih isto sektora, cijena mesa svinjetine, cijena junetine, sve je to prilično nisko i ne prati cijenu troškova koji konstantno rastu. Dobar dan, evo, hrvatski stočari su danas imali sastanak, s obzirom da je cijene stočne hrane idu u nebo, ne znam na koji način ćemo dalje kako proizvoditi. Tražimo nekakve konkretne mjere od strane ministarstva da nas znači podrži prodaju naših poljoprivrednih proizvoda. Isto tako u sektoru mljekarstva trenutno je situacija drastična, jednostavno proizvođači mlijeka su u neizvjesnosti na koji način ćemo dalje proizvoditi. Pozdravljam svi sektori stočarske proizvodnje. Okupili smo se danas da ukažemo na prilično tešku situaciju zbog izrazito visoke cijene žitarica koja se ne sjećamo kad je bila tolika. Uz sve ostale probleme, problem sektora ovčarstva i kozarstva i covid mjera gdje su restorani, hoteli pa tako i sve privatne zabave zabranjeni, tako da imamo problema u samoj prodaji u odnosu na sadašnju cijenu hrane, žitarica, to su nam dva najveća problema. Situacija u sustavu krava tele nije dobra, ali nije to zahvaljujući obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koje se tim bave. Jer zapravo i konjogojstvo i sustav krava tele, to vam je isključivo u obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Nemamo kome prodati tele, uvažaju se, toviju se, tele dizvane. Prodat zaklad ne možemo na vlastitom gospodarstvu da našu kvalitetnu sirovinu prodamo domaćem stanovniku. Neće nam omogućiti ovoga. Ko je kriv za to? Nisu krivi sigurno uzgajivači i lokalno stanovništvo. Krive su institucije. Ja sam Stjepan Kušić, predsjednik odbora za svinjogojstvo pri Hrvatskoj poljoprivrednoj komori i proizvođač svinja. Dolazim inače iz Koprivničko-križevačke županije. Gledajte, imamo jednu alarmantnu situaciju, ovo nije prva u svinjogojstvu, ovo je jedna od takovih, a to je strašno poskupljenje žitarica koje se izvoze svakoga dana i u Italiju i u Španjolsku i neke druge zemlje, od tamo uvozimo butove za domaćinski pršut, što je čisto bezobrazno jednostavno. S druge strane, mi proizvodimo nekakvih 50%, 45-50% za dostatnost Republike Hrvatske, i to ne možemo prodati. Vi ne možete u Hrvatskoj sa nijednim prerađivačem, klaoničarom sklopiti ugovor o nekakvoj suradnji ili godišnjoj ili dugogodišnjoj. Oni to ne žele jer njima paše kad se negdje u Europi, u Hamburškoj luci ili negdje drugdje nađe sirovina koja je odležala ili je NATO, od NATO ili od nečega druga, prošao je rok, ona je maltene i trebaju neskorljivo zbrinuti. E sad evo tu smo mi iz Hrvatske, naši trgovci to kupe, dovezu nam ovdje, po trgovačkim lancima, po drugim ovim mjestima se to prerađiva i stavlja se na police u prodaju. Neko je danas već rekao, eto, imamo bolesti svih mogućih u, recimo, povećanom obimu, ali tu je sigurno razlik u tom segmentu učestvuje i naša prehrana u kojoj ima zastupljeno više kemije i nečega. Kemije, kakve kemije? Kemije su one s kojom pokušaju popraviti ono tam što su uvezli, što nije maltene ni okulistički, ni nikako drugačije više za konzumaciju, ali eto, troši se. Znači, trebalo bi hrvatski proizvod iz hrvatske štale, iz hrvatskog polja, na hrvatske police, u trgovine, u trgovačke lance, transparentno obilježiti sa velikim slovima, neka piše, ovo je proizvedeno u Hrvatskoj. Ja vas sve skupa pozdravljam. Mi smo na našem današnjem sastanku svih sektora stočarskih u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori imali jedan konstruktivni razgovor u kojem smo došli do činjenica koje smo mi prije znali, samo smo ih sad svi skupa zajedno si rasvijetlili, da u stočarstvu trenutno se bilježe enormni gubici, da se dalje na ovakav način više ne može proizvoditi jer troškovi proizvodnje su otprilike 30% veći nego što je cijena po kojoj prodajemo svoje proizvode. Hvala
vam lijepo što ste nas malo pričekali, evo nakon dva sata međuresornog sastanka svih stočarskih odbora, bilo ih je ukupno 7, vidjeli ste da smo izašli vrlo živakni van, doneseno je dva kratkoročna i 5 ili 6 dugoročnih zaključaka koje bi trebalo sprovesti. Gospodin Širman je pričao djelomično o kratkoročnim, ja ću još spomenuti 3 dugoročne zaključke koje ovdje nije spomenuo, a to je jedan od tih da se u budućnosti mjere za ruralnog razvoja isključivo ili većinoma orijentiraju prema takozvanim tržišno usmjerenim investicijama, dakle prema onim primarnim poljoprivrednim proizvođačima koji bi mogli preraditi to sve što mi zapravo i u ovom trenutku proizvedemo, a ne da kao polusirovina izvozimo iz Republike Hrvatske. Sljedeću stvar o kojem smo već dosta pričali sa ministarstvom, ali još nakon da želimo naglasiti, a to je omogućavanje fleksibilizacije klanja na obiteljskim gospodarstvima, odnosno malim obrtima i proizvođačima, a ne da nam 80 ili 90% određenog sektora na crno izlazi. Govorim ovdje prije svega o kozarstvu i ovčarstvu, znamo na koji način završavaju, tako da tu fleksibilizaciju omogućavamo da i lokalni restorani, trgovine i svi oni koji žele kupiti na farmama domaću mogu legalno to kupiti. I onaj treći dio o kojem, ne znam da li je gospodin Rešetar iz ministarstva govorio, a to je da nigdje u planu oporavka, spomenuli smo ga malo, nije govora o poljoprivredi ili je vrlo malo, a svi kolege u Europi imaju ono zeleno što želimo postići, a to je na farmama robotizacija, informatizacija, da mi ovdje u Hrvatskoj uopće ne spominjemo, a to nam je svakako ključnost za opstojanje sektora. Frkao sam od čeke, onoga. Nije nam komora ni vode dala.